premijere i hit naslovi u Telemach videoklubu u avgustu. Trovanje u Salzberiju. Kako je cijel jedan grad došao u opasnost nakon pokušaja trovanja ruskog špijuna. Jumanji, sljedeći nivo. Da spasi prijatelja. Ekipa se vraća u Jumanji, ali igra se promijenila i ništa nije kako su očekivali. Gabby Duran and the Unsitables. Avanture hrabre Gabby i malih vanzemaljaca koji se skrivaju na zemlji. U novom Disney katalogu. Kao i još mnogo toga na E.ON platformi. Telemach.